Iako su smješteni kolokvijalno rečeno na izvoru informacija u sklopu kliničkog bolničkog centra Osijek, studenti i profesori Osječkog medicinskog fakulteta i dalje nisu potpuno zadovoljni. Naime, s obzirom da se broj studenata popeo na čak 1050, prostorni kapaciteti velik su im ograničavajući faktor. Kako bi koliko toliko povećali broj kvadrata, u proteklih godinu dana uredili su podrumske prostorije i tako dobili novih 800 četvornih metara prostora. Dolje smo opremili kabinet kliničkih vještina, što nam je jako važno u edukaciji naših studenata koji sutra kreću u praksu. Također opremili smo centar za personaliziranu brigu o zdravlju, gdje su najmoderniji uređaji za dijagnostiku. Opremili smo katedru za anatomiju i neuroznanost, što nam je bitno zbog naših kadavera i ono što fakultet u katedri za anatomiju mora imati, i salu za pripremu uzoraka. Opremili smo na zadovoljstvo studenata studentske prostore i prostore za studentske sekcije, što oni do sad nisu imali. Studenti naravno oduševljeni novim prostorom. Ovi prostori su od velikog značaja za nas studente i za cijeli fakultet zbog toga što napokon imamo svoje prostore gdje možemo boraviti, imamo odvojeni ulaz, isto tako imamo sad i kabinet vještina i salu za anatomiju. Na našem fakultetu imamo jako puno i organizacija i projekata i kongresa, to zahtjeva jako puno sastanaka, puno materijala, tako da nam je od velike važnosti imati prostore gdje to možemo ostaviti, gdje možemo imati međusobne sastanke, gdje možemo razvijati naše ideje. Naš fakultet broji jako puno i studentskih organizacija, udruga, sekcija. Imamo jako puno demonstratora i puno puta tijekom godine se sastajemo i potrebno nam je zapravo prostorija gdje bismo to mogli obavljati, da to ne radimo u studentskim predavaonicama, tako da ovaj prostor nam zaista jako puno znači. Isto tako imamo jako puno svojih materijala koji su inače bili na različitim mjestima, a sada to sve može biti u jednoj prostoriji i na jednom mjestu. U taj prostor je uloženo približno 4,5 milijuna kuna, uglavnom fakultetskog novca, ali su značajno pomogli i Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Osječko-baranjska županija i grad Osijek, kao i sveučilište. A broj studenata raste i očekuje se da će ih uskoro biti i 1300. To zasigurno govori da upravo medicinska znanost, kompletno sve ono što nam nedostaje u smislu i deficitarnosti ovakve vrste zanimanja, ima perspektivu ovdje da se Medicinski fakultet u Osijeku može i treba nametnuti kao vrhunska znanstvena institucija koja će pružiti svim studentima upravo onu kvalitetu znanja i obrazovanja koje trebaju. Imamo izvrsnu suradnju i s Medicinskim fakultetom Osijek i s našim kliničkim bolničkim centrom Osijek, i zapravo kroz sva ova ulaganja idemo sve više k tome da postajemo središte, dakle, i znanstvenog, ali i onoga medicinskog dijela istoka Hrvatske, pa usuđujem se reći i šire od toga. Iako je kvadratura fakulteta sad narasla u svjetlu i porasta broja studenata, jasno je da ni ovi kapaciteti nisu dostatni ovoj sastavnici Osječkog sveučilišta. U idućoj akademskoj godini, u dogovoru s KBC-om, u sklopu zgrade objedinjenog hitnog bolničkog prijema, moći će koristiti veliku predavaonicu s 200 mjesta. No njihov pogled seže još malo dalje u budućnost. Nadamo se da ćemo u budućnosti preseliti na novu lokaciju u Gacku, da ćemo napustiti ovu našu skromnu zgradu koja je, evo, i dalje u funkciji, jer bez nje ne možemo, a tamo gdje bude sljedeći novi KBC, bilo bi jako i funkcionalno za nastavu, za nastavnike i studente, dobro da bude i novi fakultet. Osječko-baranjska županija u proteklih je 5 godina donirala KBC-u Osijek 4 milijuna kuna kroz potrebnu opremu i ulaganja. No inicijativa koja je potekla od strane župana Anušića puno je veći zalogaj, a riječ je upravo o spomenutom projektu novog KBC-a. Klinički bolnički centar koji će se, nadam se, vrlo brzo početi graditi, jer su i dokumentacije, kako je ravnatelj nas i upoznan s tim, pri kraju. Znači, došli smo do faze da se kreće u projektiranje kliničkog bolničkog centra. To je ono što je svima nama cilj i ono što ćemo, naravno, svim političkim i svim drugim snagama sinergijski raditi i djelovati u realizaciji tog najvećeg projekta, možemo reći, od samostaljenja Republike Hrvatske na području Osječko-baranjske županije i grada Osijeka. Do sada je u taj projekt uloženo 35 milijuna kuna u projektno-tehničku i studijsku dokumentaciju. Trenutno u Republici Hrvatskoj su 3 ovakva velika infrastrukturna projekta koji trebaju promijeniti sliku zdravstvenog sustava. Govorimo o Nacionalnoj dječjoj bolnici u Zagrebu, ulaganjima u Klinički bolnički centar u Splitu i naravno ovaj u Osijeku. Ulaganja su veća od 8 milijardi kuna ukupno sva ova 3
velika infrastrukturna projekta, te se već traže modeli i načini financiranja putem ili Europske investicijske banke ili drugih međunarodnih izvora financiranja. Dok se sve to ne dogodi, na Medicinskom fakultetu ne sjede prekriženih ruku. Dapače, planiraju već ove akademske godine u suradnji s Prehrambeno-tehnološkim fakultetom uvesti interdisciplinarni diplomski studij na engleskom jeziku biotehnologija, a iduće godine integrirani i preddiplomski i diplomski studij farmacija.